Kada sam počeo svoj put osobnog razvoja, jedan od najčešćih savjeta koji sam dobivao i koji sam na kraju prihvatio je bilo da počnem čitati knjige i prije svega knjige koje će mi pomoći da unaprijedim svoje vještine, svoje znanja, knjige koje su zapravo non-fiction, knjige za self-help ili za osobni razvoj. To su neke knjige koje zapravo govore direktno, koje nisu napisane u obliku priča, nego su jednostavno knjige za osobni razvoj sa direktnim savjetima o određenim temama, bilo da su to teme, financije, prodaja ili komuniciranje i ostale teme, ali ono što je najvažnije da su to knjige koje govore u direktnom govoru, dakle non-fiction knjige koje ne sadrže u sebi priču, nisu napisane u obliku priče. I to je zapravo sve, nema ništa loše u tom, ali nakon nekog vremena, čitajući sve više i više tih knjiga, shvatio sam da ne mogu više čitati takve knjige. Jednostavno, nakon nekog vremena sam počeo sve manje i manje čitati takve knjige i polako sam prelazio na romane, na klasike, na knjige koje su napisane kao fikcija u obliku priče. Naravno, taj prijelaz se događao neko vrijeme, to je trajalo možda pola godine i naravno to se sve stalno mijenja, ali taj prijelaz se događao postepeno da onako kad pročitam jednu knjigu koja je roman, shvatim koliko je dobro, koliko sam uživao u toj knjizi i onda vidim da onako kad krenem čitati drugu knjigu koja je non-fiction, naravno i dalje mi je korisna, ali vidim da mi je malo teže, da nije to više i tako sam malo pomalo se više prešaltavao i počeo čitati knjige koje su fiction, koje su priče, romani i tako sam došao do zaključka, čitajući neke vrlo utjecajne knjige za mene, da zaista fiction je non-fiction, odnosno romani i fikcija sadrži isto, ako ne i više lekcija i mudrosti nego non-fiction knjige, odnosno knjige za osobni razvoj koje ti imaju za direktan cilj da te pouče nečemu, da te nečemu nauči. A to mišljenje je bilo sve čvršće i čvršće u meni sa svakim pročitanim romanom u kojem sam sve više i više uživao, jer sam skužio da kad čitaš priču, kad čitaš roman, jednostavno ta priča te tjera da nastaviš čitati dalje. Kad pratiš neku radnju u tom određenom romanu, ona te tjera da nastaviš čitati dalje, da okreneš iduću stranicu i da vidiš što se nalazi dalje, o čemu se radi o toj radnji, ali dok čitaš tu priču, dok saznaješ tu radnju, zapravo u tim rečenicama, u govorima određenih likova, vidiš neke vrlo velike lekcije, vrlo važne mudrosti, prije svega ne konkretno lekcije, nego baš mudrosti, životne mudrosti i malo pomalo sam tako shvatio da zaista vrijedi čitati romane. Nisu samo knjige koje su namijenjene za učenje, za osobni razvoj, one knjige u kojima se nalaze velike lekcije i mudrost, već i knjige koje su zapravo svevremene, prije svega koje su klasici, romani, vrlo popularni, koji su prošli test vremena, oni zaista sadrže vrlo velike, važne lekcije i to, najpopularniji primjeri takvih romana su od Marka Twaina Tom Sawyer ili Huckleberry Finn, od Paula Coelha Alkemičar, Norveška šuma Harukija Murakamija i Robinson Crusoe Daniela Defoea. Ali tu ima još puno drugih priča, drugih romana koji stvarno sadrže velike lekcije, velike mudrosti i koje istovremeno uživaš čitati. Dakle, dok pratiš tu radnju, dok pratiš što se događa s tim likovima, kako oni prolaze te svoje pustolovine, u tim svim rečenicama sakrivene su tu negdje te velike mudrosti, one lekcije koje te stvarno osjetiš kad stvarno pisac govori tebi kao čitatelju, ali to zato moraš pročitati pažljivo tu cijelu zapravo knjigu, sve te stranice, da vidiš i pronađeš te vrlo korisne zapravo lekcije. Naprimjer, Mark Twain nas kroz Toma Sawyera uči i pokazuje nam zapravo pustolovinu jednog dječaka u ono vrijeme, zapravo modernog dječaka, kako on prolazio sve te zapravo normalne dogodovštine, igre i razne pustolovine i naravno uči nas da ono što moramo raditi je rad, a ono što želimo napraviti to je zapravo igra, u tom uživamo. Naprimjer, Paulo Coelho nas uči u svom Alkemičaru kako da pronađemo svoju misiju, svoj poziv, svoju svrhu na ovom svijetu i zašto ju trebamo slijediti, kako da napravimo da živimo najbolji život koji možemo. Nadalje, Robinson Crusoe nas uči koja je važnost hrabrosti, kako preživjeti zapravo sve teške trenutke, da se može sve preživjeti i da jednostavno je jako važno cijeniti sadašnji trenutak, sve što imamo sada i uz to vidimo te velike njegove pustolovine
I zaista, to su samo neki od primjera tih vrlo velikih romana gdje nam pokazuju da nisu samo knjige non-fiction u kojima se nalaze velike lekcije, nego se velike lekcije i mudrosti nalaze u ovim knjigama, romanima, ali ono što je još važnije, njih ne čitaš zbog samih tih lekcija, već ih čitaš zbog priče, zbog likova, zbog te radnje, zbog tih pustolovina, ali dok to čitaš u tome uživaš, to te potiče na čitanje, ali uz to i saznaješ neke vrlo velike lekcije mudrosti i to je ono što je zapravo poanta. Jer to je jedino i logično, jer zapravo kroz povijest su se priče i znanja prenosile kroz usmenu predaju u obliku priča, jer ljudi zapravo puno lakše i pamte u obliku priča. Jer kad bi ti neku lekciju ispričao kroz priču, puno bi lakše to zapamtio nego da ti ja kažem to je sad tako, tako i tako direktno, skroz onako ozbiljno, puno bi teže to zapamtio nego da ti ja ispričam kroz oblik neke priče. I ono što je najvažnije da se puno lakše tako pamti kroz priče, ali puno je lakše čitati priče. Jer kad čitaš neku priču, fokusiraš se na tu radnju. Zato i volimo gledati filmove, jer imaš tu neku radnju na koju se fokusiraš, koju pratiš, isto tako i sa tim romanima, jer pratiš tu radnju, pratiš što se događa s likovima i puno ti je lakše čitati onda takvu knjigu. Naravno, ne kažem da non-fiction knjige nisu dobre i da ih više ne čitam, i dalje ih čitam, ali sad malo više ipak čitam ove romane, jer sam zapravo shvatio to da i u njima se nalazi puno mudrosti i te praktične zapravo životne mudrosti. Ali ono što je najvažnije na kraju svega ovog je da koje god knjige čitaš, važno je da na kraju krajeva čitaš, da aktivno imaš tu naviku čitanja, da to radiš redovito, ali pored svega toga, na kraju toga, važno je da kad pročitaš, kad naučiš to, kad usvojiš to znanje, da se ustaneš i da primjeniš to znanje. Da koristiš i stvarno primjenjuješ u svom životu to što si naučio, jer samo primijenjeno znanje je moć. Ako znaš nešto, imaš neko znanje u nečemu, ali to ne primjenjuješ, nego jednostavno to stoji u tvojoj ladici, onda nema neke koristi od toga. Već je puno važnije da to što pročitaš, što naučiš, da onda to i koristiš stvarno u svom svakodnevnom životu, da budeš nošen time, da to primjenjuješ u nekim situacijama u kojima je to potrebno i to onda na kraju krajeva to najvažnije što ćemo izvući iz čitanja, koja je zapravo sama svrha čitanja i učenja tih lekcija, je da to na kraju krajeva i primjenjujemo i da onda djelujemo poučeni time i vođeni, usmjeravani tim lekcijama. Tako da evo, ja se prije svega nadam da te ovo potaklo da počneš čitati, makar bilo kakve knjige, bilo romane, bilo non-fiction, ali knjige koje tebe zanimaju, u kojima ti uživaš dok ih čitaš i ako ti možda još mogu ovako pomoći, pogledaj video 4 knjige koje će ti pomoći da zavoliš čitanje, jer vjerujem da će te one potaknuti i pomoći da počneš čitati. Hvala ti što si pogledao ovaj video, vidimo se opet u sljedećem videu.